Poštovani gledatelji emisije In Familia Dei, dobar vam dan, hvaljen Isus i Marija, dobrodošli u još jednu emisiju. U novoj emisiji govorimo o izazovima u medijskom svijetu. Kako iskoristiti virtualni svijet i moderne tehnologije za dobrobit u odgoju i obrazovanju djece i mladih i možemo li djecu zaštititi od opasnosti koje nosi internet? O tome razgovaramo s našim današnjim gostima, a to su docent dr. Igor Kanižaj, profesor na Fakultetu političkih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdrav vama i gledateljicama i gledateljima. I gospođa Iva Maričić, majka četvoro djece i osnivačica grupe na Facebooku E-gledalo. Lijep pozdrav i vama, dobrodošli. Srdačan pozdrav vama i svim gledateljima. Evo dopustite da najprije započnemo sa aktualnom temom, povodom zapravo ovoj našoj emisiji, našoj temi, a to je da je provedeno prvo nacionalno komparativno istraživanje o medijskim navikama djece i praksama i stavovima njihovih roditelja, te iskustvima i sigurnosti djece na internetu. Najprije me zanima, jesu li vas iznenadili rezultati istraživanja ili ste to očekivali? Pa jesu jednim dijelom. Mi smo u pripremi istraživanja bili više od godinu i pol. Imamo već neka istraživanja od prije koje pokazuju na izrazito veliku izloženost medijima, ali i informacijsko-komunikacijskim tehnologijama roditelja i naše djece. I zapravo ono što ćemo vjerojatno i kasnije u emisiji govoriti, to će biti većim dijelom ovi negativni aspekti istraživanja koji su uistinu pokazali da imamo razloga zastati, promisliti o svemu što smo do sad učinili i kao roditelji i kao predstavnici raznih institucija, ali i kao prijatelji djece i vidjeti zapravo što tu možemo napraviti zajednički zapravo da bismo neke stvari pomaknuli iz ove situacije u kojoj se sad nalazimo. Ima i dobrih rezultata, a ono što već zaista možemo prepoznati to je da postoji izrazito veliki interes za ovu temu i da je postignut prvi cilj, a to je da se počne malo više pričati i o sigurnosti djece, ali i roditelja na internetu. Gospođo Maričić, jedna od interesenata ste svakako i vi. Spomenula sam E-gledalo grupu na Facebooku o medijima iz roditeljskog kuta gledanja. Najprije me zanima, kad već govorimo o istraživanju, jeste se vi iznenadili rezultatima istraživanja? Nažalost nisam. Nažalost nisam. Pratim ovu temu evo već aktivno možda 2 godine. Godinu i pol dana vodim grupu. Pokušavam s roditeljima razmjenjivati iskustva. Do sada je više bio običaj da ja predlažem teme i sadržaje, roditelji prate, slušaju i u svojim glavama razmišljaju što će i kako će učiniti, a nadam se da će se odvažiti i onda svoja iskustva dijeliti s drugim roditeljima, da si onda međusobno možemo i pomagati, i osnaživati se i da si međusobno možemo kroz tu podršku dati jedan doprinos za kvalitetan medijski odgoj naše djece, koji je zasigurno danas prijeko potreban. Pa sasvim sigurno, da. Potrebno je reći, evo, dr. Kanižaj se ovime bavi i profesionalno, ali vi ste tu zapravo više isključivo kao majka četvero djece koja je prepoznala tu potrebu i vidite da, mislim da to i jest prvi korak informirati se, a onda poslije djelovati. I u svakom slučaju mislim da je dobro to što radite, da se roditelji imaju gdje informirati. Ali prije detalja o grupi, dr. Kanižaj, evo, nismo spomenuli da se zapravo ovim istraživanjem Hrvatska uključila u svjetski standard praćenja sigurnosti djece na internetu i to temeljem sudjelovanja u EU Kids Online konzorciju kojeg čine 33 zemlje. Ako se ne varam, Hrvatska među prvima došla do nekih rezultata. Je, ima stvari u kojima smo i prvi. Dakle, zaista možemo reći da u ovom drugom valu EU Kids Online istraživanja Hrvatska je prva počela i završila ovaj prvi ciklus. Mi smo već objavili jedan dio rezultata, drugi dio tek ćemo objaviti. Mogu reći da je taj možda još jednim dijelom interesantniji jer govori o medijskim navikama roditelja, tako da će tu biti jako puno reakcija, ali vjerojatno će se to dogoditi kroz 2 ili 3 tjedna. Mi sad prvi put ćemo moći reći iduće godine, kada i sve ostale države uđu zapravo u fazu u kojoj se mi nalazimo, gdje se Hrvatska može zapravo poistovjetiti sa nekim trendovima u odnosu na druge države članice, ali i one izvan Europske unije, jer smo do sad govorili uvijek temeljem onih malih istraživanja koje smo imali u Hrvatskoj, koja često nisu ni bila reprezentativna, nisu pokrivala cijelu Hrvatsku, nisu imala reprezentativan uzorak, tako da mi danas zaista mislim da tek ulazimo u jedan veliki posao u kojem ćemo morati prilagoditi onda i naše akcijske planove, strategije, dokumente, sve ono što se očekuje od tijela vlasti. Ali je ovo isto jako važno što ste vi rekli, dakle, da i roditelji sami počnu otvoreno progovarati o tim temama. Mi zaista ponekad imamo osjećaj da svi proživljavamo iste probleme,
ali svi o tome šutimo i onda tek kad se dogodi nešto jako rizično ili nešto jako loše, onda na kraju se ispostavi da smo svi to proživljavali, da smo svi prošli nešto slično. I ideja je zapravo svih tih aktivnosti koje mi radimo i na fakultetu i kroz Društvo za komunikacijsku i medijsku kulturu, da otvoreno počnemo progovarati o važnosti medijskog odgoja u našem obrazovnom sustavu, da to ne može riješiti samo informatika ili samo robotika ili samo STEM, da nam je potreban i taj kritički pristup i da roditelje treba osnaživati, jer su zapravo oni izloženi jako velikim pritiscima danas. Može se pokušati ili dati naslutiti zašto je to tako, zašto roditelji otvoreno ne pričaju o tome. Vjerujem, između ostalog, zato što su oni nekako, evo, jedna prva instanca, prvo ogledalo koje djeca gledaju i prvi primjer koji daju djeci. Danas ćemo rijetko vidjeti roditelja koji će posegnuti za knjigom i iščitavati. Ako će i čitati knjigu, onda će to uglavnom biti e-knjiga. I roditelji sami najčešće jako puno vremena provode na mobitelima, na tabletima, kompjuterima. Nije lako priznati da si ovisan, nije lako sam sebi priznati to, nije lako raditi na sebi kad te toliko toga zanima, kad toliko toga želiš, kad imaš najbolje namjere, ali jednostavno teško je to sam sa sobom razriješiti i onda poslije svakako primijeniti u svom životu. Djeca to gledaju. Djeca iz primjera uče više nego iz svake riječi koju mi njima izgovorimo i vjerujem da je zbog toga to onda toliko teško. Ja sam evo potaknuta bila nekakvim životnim situacijama koje sam doživjela da jednostavno sam morala izaći iz sebe i podijeliti to s drugima i vidjeti uopće što drugi misle i kako se drugi nose s tim. Jer ne može čovjek sam rješavati takve stvari sa sobom. Jel? To je jako dobar primjer, upravo to međusobno osnaživanje. To nama fali, takve grupe u kojima se roditelji ujedinjuju, dijele svoja iskustva i jedni drugima pomažu. Nije potrebno završiti fakultet da bi vi znali zaštititi privatnost svog djeteta na internetu ili na nekom drugom kanalu. Dakle, tu jednostavno trebamo zaista malo zauzeti stav i pomagati jedni drugima, prepoznati potrebe jedni drugih. Često smo mi otoci, mislimo drugima je lako, ne znamo šta se događa unutra. I mislim da zato je važno i taj primjer je dobar, jer iz osobnog iskustva se progovara o problemima i vrlo brzo se onda može naći i rješenje. Znate i sami da kad nešto tražite novo na internetu, često koristite iskustava iz drugih grupa. Šta roditelji pišu ili kad kupujete neki novi proizvod, gledate kako su iskustva drugih ljudi. To je jako važan element i to sigurno može pomoći značajno, biti možda i svojevrsna prva pomoć kada ste se susreli s nekim problemom. Evo, spomenuli smo na samom početku emisije da ćemo se više nekako bazirati na one opasnosti, na one izazove, negativnosti, jer dobrobiti i prednosti interneta, vjerujem da i naši gledatelji i svi smo toga svjesni, samo što se u toj dobroj namjeri potkradu neke druge stvarnosti. Kad smo govorili o tome da djeca gledaju svoje roditelje, njihov primjer, hajmo malo o rezultatima i istraživanjima kad je riječ o pristupu djece internetu. Koliko su tu slobodni, odnosno koliko ih roditelji kontroliraju. Moramo samo spomenuti da je dobna skupina od 9 do 17, dakle da. To je vrlo širok jedan dobni raspon, pa sasvim sigurno i tu ima razlika. Tako, jedna od prednosti istraživanja je upravo u tome što prvi put možemo prepoznati razlike između tri dobne skupine. To je od 9 do 11, 12 do 14 i 15 do 17 godina. I sad ono što bi svatko od nas očekivao, a to je zapravo da kako će dijete biti starije, da će roditelji posvećivati sve više pažnje onomu što se događa. Događa se suprotno, da kako djeca stare, odnosno kako rastu, tako se mi kao roditelji povlačimo iz tog procesa posredovanja. To smo vidjeli u ovom istraživanju na dobnoj skupini od 15 do 17, gdje imamo najmanje prisustvo roditelja koji prate zapravo na neki način što njihovo dijete radi u virtualnom svijetu. Sad govorim zaista krajnje široko. Činjenica je da veći dio djece u dobi od 9 do 17 može samostalno pristupiti internetu, da nema posebno uvedenih pravila. Postoji puno razloga zašto se to događa. Mi o tome tek trebamo početi otvoreno raspravljati, ali mislim da tu uloga roditelja nije dovoljno osviještena. Dakle, da mi prirodno ćemo se više fokusirati na dobnu skupinu od 9 do 11 jer prepoznajemo tu dob kao uzrast u kojemu zaista trebamo biti jako blizu. Nažalost, problemi se u pravilu počnu događati u toj dobnoj skupini od 15 do 17 sa vrlo, vrlo
lošim posljedicama, tek tu bi mi kao roditelji morali biti još više prisutni. Dakle, u srednjoj školi, pogotovo kad djeca uđu u jedno novo okružje, kada se susreću s novim prijateljima, kada eksperimentiraju puno više, a u virtualnom svijetu pogotovo. To smo vidjeli zapravo i kroz ove glavne rezultate koji su nam došli u ovom istraživanju. Dobro, možemo to razumjeti. Dakle, roditelji već smatraju da su njihova djeca dovoljno odrasla, da se znaju nositi sa opasnostima koje internet nosi. S druge strane, možda ne žele ni ulaziti u njihov privatan prostor, jer to su već godine gdje mlada osoba puno nekako više štiti svoj privatni prostor. Čini mi se da i u ovoj situaciji treba djelovati preventivno, odnosno raditi na povjerenju još dok dijete ne uđe u te možda problematičnije godine. Pa evo, ja sam nedavno bio u osnovnoj školi Večeslava Holjevca, budući da često idemo i po školama i gotovo jednom tjedno smo u nekoj školi u Zagrebu ili u drugim gradovima i napravio sam jedan test sa osmoškolcima. Dakle, bila je jedna grupa osmoškolaca. Ja sam postavio pitanje tko bi htio biti dobrovoljac. Javila se Sara, koju pozdravljam ovim putem ako nas gleda. I pitao sam, ok, Sara, znači ti sad ideš u prvi razred srednje škole, koju bi gimnaziju htjela upisati? Ona je rekla, htjela bi upisati 9. 10. gimnaziju. Kako bi htjela da te ti učenici prvoga dana dožive sa svim problemima koje si već do sad imala u životu ili da imaš posve novu priliku? Naravno da će svatko od nas reći, pa i njih, hoću imati novi početak. Da, ali svi ti učenici koji dođu taj prvi dan škole će već znat da Sara voli slušati tu i tu glazbu, da se bavi s tim i tim sportom, da je nedavno prekinula s dečkom ili da je imala nekako neugodno iskustvo. Stvorena je slika. To je digitalni trag koji je svatko od nas ostavio, baš kao i ona, baš kao i vi i svi mi skupa danas ovdje. Dakle, kad na taj način pristupite djeci, oni vrlo brzo shvate koliko je važno sve to što se događa u virtualnom svijetu i roditelji isto tako, ali ja ne bih htio da to bude u toj dobi. To bi se trebalo dogoditi puno ranije. Zapravo već u onim prvim iskustvima kad se djeca susretnu s ekranima. Ma da, zapravo je ovo dobra jedna uputa, lekcija, tako kažem, i roditeljima. I roditelji ne razmišljaju o tom tragu, do duše nemaju to iskustvo novih susreta i tako dalje, ali sasvim sigurno i kod promjene radnog mjesta i u nekim novim situacijama isto im možda ne odgovara da previše ljudi zna privatno njihove privatne stvari, a olako ih dijelimo. Ali vratimo se na ovu situaciju prevencije. Evo, vi imate 4 djece, najstarije je 6,5 godine, još niste došli do ovih problematičnih. Međutim, svjedoci smo da mala djeca, evo to se svi divimo, kako znaju prstom micati po YouTube-u i ostalim kanalima i zabirati sami crtiće još prije nego što uopće i progovore. Dakle, vrlo, vrlo rano se susreću s ekranima. Da, znači ja imam djecu od 6,5, 4, 2 godine i 7 mjeseci. Znači, nemamo toliku priliku susretanja baš konkretno recimo s internetima, iako smo u medijima i s medijima konstantno, jer znamo kakav je danas život normalne hrvatske obitelji. Ne bih pričala teoriju, htjela bih ispričati jedno svoje iskustvo sa svojim najstarijim djetetom koje je otkrilo internet, dakako, i koje želi samo pretraživati. Nisam uvijek u mogućnosti, baveći se sa svima njima, pratiti sve što radi na kompjuteru. I onda ponekad se dogodi da nešto mi promakne i tako dalje, pa da se onda vidi, on recimo vidi nešto što mu se tako ili nije svidjelo ili nešto što mu nije odgovaralo, ili s druge strane ne znam što radi. I zbog toga sam onda rekla da bolje zajedno da gledamo i tako dalje. Tu je bio jedan otpor. Sve dok nisam malo bolje razmislila o tome, i onda sam mu jedan dan rekla, sine, ti jako voliš ići u grad, jel tako? Pa volim, mama. Voliš do katedrale ili do trga, pa Ilica, pa na sladoled i tako dalje. Da, da, da. Hoćeš da te mama jedan dan odvede u grad, pa ti malo prošeći sam jednu pola sata, ja ću doći po tebe. On je to doživio kao jedan veliki šok. Pa kako to misliš? Pa neko će me ili ukrasti ili ja ne znam hodati po cesti. Pa ne mogu ja sam. Pa zašto ne? Pa hajde, pa ideš, ništa se neće dogoditi, pa vidit ćeš
Ne, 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 ne. Ja ne idem bez tebe. Ja kažem, sine, to je isto tako i na internetu. Ti jesi ovdje u prostoriji gdje je kompjuter, ja sam blizu. Ali to što ti radiš, ja trebam biti s tobom i trebam ti pokazati jer ima puno toga dobrog i lijepog što ćeš tamo vidjeti. Ali isto tako ima i dosta opasnosti i važno je da ti na njih ukažem, da ti pokažem kako ćeš se s njima nositi, da ti pokažem pravila kako da hodaš, da izbjegneš te opasnosti, da znaš susretati ljude, s njima komunicirati na pravilan način i tako dalje. Misliš li da je bolje da idemo zajedno? Da. Složio da. Se. Složio se. Savjet i za druge roditelje. Od tog trenutka više uopće nije bilo upitno zašto ja gledam što on gleda. Jel? Čak je još interesantnije kada smo mi kao roditelji u toj situaciji, je li nama ponekad bude neugodno provoditi toliko puno vremena, pa nas djeca podsjećaju. Jel? Dakle, ta je metoda dobra i kad je riječ o tome da svi odrasli trebaju posvijestiti količinu vremena koju provode u virtualnom svakako svijetu. Ali istraživanje isto tako pokazalo neke zabrinjavajuće podatke u smislu koliko su prisutni sadržaje koje dijete uopće ne traži u smislu sadržaja seksualne prirode ili golotinje ili tako dalje. Dakle, nešto što se samo nametne samo od sebe. Kako se djeca suočavaju s time i koliki je postotak djece koja se susrela s time na internetu? Pa to je zapravo nešto što možemo reći da je jedno od već važnih rezultata iz ovog istraživanja, zato što do sad nismo imali takav tip uopće postavljenih pitanja i tu smo se zaista susreli sa zabrinjavajućim podacima. Dakle, na pitanje jesi li vidjela na internetu proteklih godinu dana seksualne fotografije ili film gole osobe, u dobi od 9 do 11 godina odgovorilo je potvrdno 73% djece. U dobi od 9 do 11 godina. U dobi od 12 do 14 68%, u dobi od 15 do 17 60% djece je vidjelo. Dakle, ovi podaci apsolutno zaslužuju da im se posveti puno više prostora. Najprije je stvar izloženosti. Dakle, tko je taj tko kreira takav tip sadržaja, kako on dolazi do djece i kako djeca njemu budu izložena u toj dobi na posve neprimjeren način. Spomenuli ste nekoliko video platformi poput YouTube-a, Vimea ili ostalih. Dakle, mi tamo sve više zapravo imamo takvih primjera, čak i da se uz neke crtiće veže takav sadržaj. Tako kad djeca pretražuju u dobroj namjeri crtić, nalete na sadržaj koji zaista nije primjeren njihovoj dobi ni uzrastu u tom trenutku. Kod odrasle djece koji idu malo i sami više istraživati i također se susretnu sa još možda puno ozbiljnijim primjerima takvog tipa. Ako mi kao roditelji tada nismo blizu ili ako ih prethodno ne educiramo o tome, ako oni sustavno nailaze na takav tip poruka, onda možemo vidjeti zapravo i određene promjene kasnije u nekim njihovim pogledima na svijetu, navikama. Dakle, zato je ta situacija toliko ozbiljna. Dakle, ja mislim da nijedan roditelj neće shvatiti olako taj podatak kada je riječ o dobnoj skupini od 9 do 11. Pogotovo ako kažemo da u nekim situacijama imamo zapravo i sve više djece koja na takve poruke nailaze i na društvenoj mreži. A znamo da društvene mreže poput Facebooka same definiraju dobnu granicu 13 godina. A govorili smo evo u ovoj dobnoj skupini od 9 do 11, tako veliki broj djece. Dakle, ima još jedna druga stvar, to je da naši portali sve češće zapravo namjerno i proizvode poneki takav sadržaj da bi privukli pozornost i onda djeca zapravo u neznanju jednostavno dođu do situacije da budu izložena takvoj poruci. To se onda širi u njihovim razgovorima, po njihovim društvenim mrežama na grupama. Dakle, i tako to jednostavno cijelo vrijeme tu negdje prisutno bez da smo o tome otvoreno razgovarali. Tu mi moramo zaista kao zajednica napraviti puno, puno više i osvijestiti važnost tog problema i to se naravno automatski reflektira i na ulogu odgajatelja, učitelja, profesora koji bi također trebali početi postavljati pitanja i kako onda se nositi s takvim sadržajem. Čini mi se ovako, mi se zapravo samo uvjeravamo da nemamo vremena baviti se toliko našom djecom i dok mi nemamo vremena baviti se njima i sadržajima koje oni konzumiraju, netko se vrlo dobro bavi našom djecom i o njima razmišlja i dan i noć i smišlja. Ja ne kažem negativne, smišljaju i pozitivne stvari, dakako, ali mi moramo biti ti koji trebamo toj djeci pružiti jednu zaštitu i jedan okvir u kojem oni mogu biti sigurni. Da, ideja zapravo cijelog našeg ponašanja u virtualnom svijetu je da mi koristimo virtualni svijet, a ne da on koristi nas. Da, da, da. Pa onda je sve to vezano i uz oglašavanje, neke druge tehnike koje se koriste s točno određenim ciljem. E sad kad ste spomenuli tu temu,
Dakle, internet i virtualni svijet toliko brzo ide napred. Toliko ima novih stvari koje roditelji uistinu ne mogu pratiti. I možda nemaju ni dovoljno ni znanja, niti kompetencije uputiti se. Evo, vi ste mlada mama, međutim ima roditelja čija su djeca starija, koji su jedne starije dobi u čije vrijeme računala nisu bila aktualna i ne služe se možda toliko dobro računalima. Spomenuli smo Facebook, to je trenutno u Hrvatskoj najzastupljenija društvena mreža, najpopularnija, nakon toga ima Instagram, ima još puno društvenih mreža koje su možda malo manje popularne, ali se koriste. Roditelj to ne može sve pohvatati, a pitanje je i da se i nalazi tamo, bili ga njegovo dijete prihvatilo za prijatelja i dopustilo mu da sudjeluje u tom svijetu. Što poručiti roditelju? Dakle, nekoliko je stvari. Prvo je da mi moramo definirati pravila kao roditelji. Mi smo na to čak i obvezni po zakonu ako to ne osjećate intrinzično iznutra kao obvezu. Dakle, po zakonu mi moramo do određene dobi pratiti s kim se naše dijete nalazi. Dakle, moramo biti tu, moramo biti blizu. Moramo uvesti pravila. Mi se ne možemo ponašati i od djece očekivati da će, kad mi njima kažemo evo danas nemoj gledati televiziju, toliko više rješavaj zadaću, ja sad idem nešto obaviti, kad se vratim i onda se vratimo doma i vidimo da dijete provodi jako puno vremena i dalje. Dakle, tu treba definirati vrlo jasna pravila za određeni uzrast. Nije dobro ni kad mi definiramo pravilo u ranoj dobi pa očekujemo da će to pravilo vrijediti skroz do kasnije dobi. To isto radimo krivo. Možemo potpisati mali ugovor pa učiti djecu ugovornim obvezama u njihovom jeziku. Dakle, da tu vide zapravo da postoji određeni odnos pravila koja definiramo. Ali ne možemo pratiti sve što ste vi jako dobro rekli. Dakle, ja sam ne poznam sve aplikacije, ali se nisam usudio govoriti ni o jednoj dok ju nisam upoznao, isprobao ili otvorio profil. I postoji jedno zlatno pravilo koje uvijek vrijedi, bez obzira koliko se brzo tehnologija razvija. Promislite o tome, biste li svoj post, svoju poruku, svoju fotografiju voljeli vidjeti po plakatima u Zagrebu ili u bilo kojem drugom gradu, da postanu javni. Sve što objavite. To pitanje vrijedi za nas odrasle i za našu djecu. I nevjerojatna je reakcija djece kad im kažete imaš li išta protiv da isprintamo sutra sve objave sa tvog profila i da polijepimo samo po zgradi. Djeca će uvijek reagirati, pa kako to misliš, pa zašto? Pa ako je sve u redu, ako se apsolutno slaže sa svim tim što si napisao, napisala, objavila, u čemu je problem? Dakle, tad oni postanu svjesni zapravo, a da ne govorim kasnije o tome da danas je zaista nama puno teže nego što je bilo prije našim roditeljima. Jer vi kad tražite posao, jako puno ljudi će provjeravati što ste objavili u digitalnom svijetu, kakve ste tragove ostavili. Neki će vas možda zaposliti temeljem jedne poruke koje ste napisali ili ćete zbog toga izgubiti posao. Dakle, treba to zaista vrlo rano početi komunicirati uz sve one druge probleme s kojima se mi susrećemo u medijskom svijetu, poput zavaravajućeg oglašavanja ili brojnih drugih primjera ili ove izloženosti seksualnom sadržaju. Dakle, to su sve stvari koje tek trebamo zapravo problematizirati. Dobro, dakle, dvije su stvarnosti. Jedna stvarnost je ta koliko uopće želimo dijeliti i sa svojim krugom prijatelja i bliskih osoba, a druga stvar je hoćemo li to što i podijelimo učiniti da bude dostupno svima ili samo onima koji su nam od povjerenja. Ovo istraživanje također pokazalo da se djeca baš s tim puno ni ne opterećuju, odnosno ne da se ne opterećuju, nego da nisu ni upoznati dovoljno sa pravilima zaštite svoje privatnosti na društvenim mrežama. Ma ja često volim reći da je glavni izazov u ovom komunikacijskom okružju će postati dvije teme. To su privatnost i sigurnost. I za djecu i za roditelje. To je nešto jednostavno što trebamo stvarno osvijestiti. Djeca ponekad čak i vidjeli smo nekoliko situacija i u ovom istraživanju kažu da smatraju da znaju dovoljno o postavkama privatnosti. Onda u jednoj drugoj prilici zapravo vidimo da to baš nije tako. Dakle, jednostavno treba jako puno učiti o tome. Nije dovoljno naučiti neka osnovna pravila i toga se držati pijan plota do kraja. Dakle, to jednostavno tako više ne funkcionira, ali cijelo vrijeme promišljati o toj razlici. Nema više zapravo razlike u virtualnom svijetu između privatnog i stvarnog života. Znači, djeca se rađaju s tim novim tehnologijama, one su oko njih čak i ako ih ne prihvaćaju. I treba se apsolutno naučiti postaviti prema takvom tipu sadržaja i vrlo rano ih naučiti da počnu promišljati na sebi svojstven način o tome što će se potencijalno dogoditi u tom prostoru. Ima roditelja koji žele izolirati djecu. Tako je, da. E sad, ne znam, nije li to baš
Da, to je isto jedno vrlo zanimljivo pitanje. Da. Znači, evo, vaša djeca još nisu krenula u školu, je li najstarija sin krenuo? Nije? Je. Ali u svakom slučaju, djeca se tu okupljaju, dakle, na raznim aplikacijama, na WhatsAppu, Viberu, ne znam je li ima još neke, ima ih zapravo jako puno tih besplatnih internetskih grupa gdje djeca razmjenjuju. To zna nekad biti čitav razred i ako nisi dio te grupe, ako ne sudjeluješ, a to su četovi i dopisivanja koja znaju trajati po cijelu noć, ti jednostavno si isključen iz te priče. Nisi dio tog kruga ljudi. Kako se tu postavite evo, kao roditelje? Mislim da u situaciji kada je čovjek osviješten o tome što je internet, što su mediji, ja mogu reći za sebe da tek sam počela učiti neke stvari i to je prvenstveni razlog zbog kojeg sam osnovala grupu Samo učim javno. Mnogo toga nisam znala i unazad recimo godinu i pol dana mnogo se toga i promijenilo. I u Hrvatskoj, po tom pitanju gdje smo dobili nekakve konkretnije smjernice od preporuka za sigurno korištenje interneta, odnosno medija kod djece, interneta još ne, jel tako? Mislim da u trenutku kad je čovjek svjestan prednosti i nedostataka, onda mu nije problem niti biti, da tako kažem, crna ovca. Odnosno, zna zbog čega nešto radi, a zbog čega nešto ne radi. Zašto je tu povučen, izoliran, zašto se ovdje uključuje. Znači, mislim da treba se informirati i onda znati postaviti nekakve, što vi kažete, pravila. I nakon što znamo zbog čega to radimo, onda nam nije niti problem ako smo i isključeni. Prvenstveno mi odrasli, a prvi primjer onda dajemo i svoje djeci. Dobro, konkretno, što bi to značilo? Ukinuti internet po noći, recimo, da roditelji isključi postavke ili uzimanje telefona. Ili koja je, recimo, ako se ne može dogovoriti, ako se možda vidi da dijete ne pristaje, pruža jedan otpor tim odredbama koje su roditelji na neki način nametnuli ili se pokušali dogovoriti, što bi roditelj konkretno trebao učiniti? Postoji nekoliko primjera koje se mogu napraviti. Primarno treba pogledati uzrast djeteta. Dakle, nećemo na isti način pristupiti djetetu koje ima 6 godina i 16. I nije dobro, evo možda to stvarno bi trebalo zapamtiti, dakle idemo krenuti od toga. Druga je stvar da treba najprije krenuti od toga da si osvijesti samo dijete količine vremena koju provede uz medij za koji mi smatramo da je problem. Ako je to riječ o televiziji, ako je riječ o YouTube, ako je riječ o bilo kojem drugom kanalu, trebamo početi voditi evidenciju koliko se vremena provodi. Kad to napravimo, to je prva faza, dakle ne ići apsolutno odmah restriktivno. S tim da i treba reći da restriktivan pristup kasnije u dobi uopće ne funkcionira, nego stvara antagonizam, otpor i može dovesti do nekih drugih problema. I mi često restriktivno reagiramo zato što sami ne znamo kako. Imate nekoliko slučajeva koje sam ja osobno vidio, a zaista puno radim sa roditeljima, u kojima iz svoje neke neznanja i straha mi kažemo, e sad ne smiješ ništa, ne znam, 3 mjeseca, 4 mjeseca, pa to u nekakvoj uznemirenoj situaciji opalimo neki rok koji ni sami znamo da je neostvariv. Dakle, ali mora ići postupno, moramo si najprije osvijestiti problem da bi ga uopće mogli riješiti i onda polako, nama je cilj da se uspostavi povjerenje. To govorimo o preventivnom pristupu. Kad već imate situaciju da se dogodilo nešto jako loše, onda naši psiholozi tu imaju jako dobre metode, a postoji stvarno nekoliko kvalitetnih udruga koje rade i u Zagrebu i imamo, treba i to otvoreno reći, postoji zaista odjeli koji se bave ovisnostima o internetu, koji rade vrlo ozbiljne programe. Ja sam osobno bio najviše šokiran kada mi je došla studentica i rekla da problemi u njihovoj obitelji postoje zbog toga što je tata ovisan o igranju video igara. Dakle, to je nešto što sam nisam ni razmišljao dok se nije dogodilo nešto. Sve češći problem. Da. Dakle, sad nije to samo više stvar djece, što ste vi rekli na početku emisije, primjera koje mi dajemo. Ja ne mogu tražiti od mog djeteta da ono ne bude toliko prisutno na mobitelu ili gledala televiziju ako ja to radim. Pa mislim, koja je onda korist? Ili tražim da neko dođe u moju kuću, ajde sad ti definiraj pravila, ili kao što sad mnogi očekuju da mi kažemo 1, 2, 3, 4, 5 i da će to riješiti probleme. To nije ideja. Dakle, ideja je da mi, jer ćemo, opet će ti problemi doći kasnije kako dijete naraste, kad dođu nove aplikacije. Dakle, osvijestiti, ja često volim reći da je cijela ta rasprava oko prijetnji
se temelji na osvješćivanju slobodnog vremena. Koliko kvalitetno provodimo naše slobodno vrijeme i što se u tom vremenu događa. I onda ćete shvatiti da su nam mediji ponekad suvišni. A kamo li da onda govorimo o rizicima koji pritom mogu nastati. Jel? Dakle, treba zaista afirmativnim pristupom krenuti i pratiti, prilagođavati se. Ovo je dobar savjet. Kad se ima više djece i još naravno hrpu drugih obaveza, možda i radno mjesto i posao i tako dalje, vi ste i sami spomenuli da ne stignete jednostavno u svako dijete provoditi, a još su djeca i malena, bit će toga zapravo sve veće potrebe da se uz njih bude. Spomenuli ste da se vaš sin uplašio kad ste mu spomenuli mogućnost da evo sam ode u grad bez ičije pratnje. Međutim, evo u istraživanju smo vidjeli da postoje zabrinjavajući rezultati o tome koliko djece i mladih pristaje na susret s nekim koga su upoznali u virtualnom svijetu. Jeste li se o tome malo informirali, kakva iskustva imaju drugi roditelji i kako tome stati na kraj? Pa evo, rekla sam odmah na početku da roditelji svoja iskustva ne iznose. Ja s druge strane mogu samo razmišljati o tome što se događa među roditeljima, kako je to kad je dijete veće, ja inače radim u srednjoj školi pa imam priliku vidjeti to i kao profesor s te strane. Jako je nezgodno kada djeca traže od nas roditelja da nekakva svoja prava, jel? A istovremeno mi, možda dozvoljavajući im da postupaju onako kako žele, zapravo pružamo potpuno nekakvu pogrešnu krivu sliku ili dajemo jednu pogrešnu poruku. Moramo uvijek krenuti od sebe i promatrati sebe jesmo li se mi susreli s nekim preko interneta, jel tako, s kim mi komuniciramo, na koji način se ta komunikacija vrši, koliko mi vremena provodimo i u tom virtualnom svijetu postoje aplikacije za mjerenje vremena provođenog na mobitelu, na internetu. Ja sam relativno nedavno si to instalirala da sama sebe isto tako osvješćujem i dobro je na taj način se kontrolirati jer čini mi se... Mi smo, naše generacije su isto tako odrasle uz medije. To je bila televizija, radio, kasnije kompjuter, jel tako? I ja se ne sjećam da su naši roditelji ili naši profesori, tada to jednostavno nije predstavljalo nikakav problem. Gledala se televizija je radila po cijele dane, radio je isto bio uključen i to je bilo sasvim nešto normalno. Dobro, niko danas, tu nije dovodio u problem. Ali danas su se i okolnosti promijenile. Prije nije bilo ovog nasilnog marketinga i tu jesu postavljene neke zakonske granice, ali opet... Da, samo hoću reći da mi kao roditelji nemamo tu pozadinu. Mi nismo odgajani da kontroliramo svoje vrijeme u tom smislu. Da, zapravo to je uistinu manjkavost našeg obrazovnog sustava. Dakle, kad gledate što su naša djeca evo danas mogla naučiti o privatnosti na internetu u osnovnoškolskom programu, doslovno nigdje. Znači, ako gledamo plan i program postojeći, osim u informatici ako imaju upisano kao izborni predmet. Dakle, ali u medijskoj kulturi, u modulu hrvatskog jezika, ne spominje se privatnost na internetu. Dakle, to ovisi zapravo i prepušteno dobrom radu i namjeri i želji i volji učitelja u tom trenutku. Dakle, jako puno stvari je tu, vidite sad koliko je to kompleksno i koliko se problema samo po sebi otvara. Kad je riječ o privatnosti i krenuli ste s pitanjem zapravo toliko u kolikoj mjeri izlazimo i susrećemo osobe koje smo upoznali online. Evo, koliko si mi kao odrasli prihvaćamo prijatelje na Facebooku koje nismo nikad upoznali. Ajmo krenuti od toga. Dakle, zašto to radimo? Je li to mudro? Što s tim dobivamo? Ja radim u osnovnoj školi često kad imamo radionice isto istraživanje, odnosno natjecanje među đacima i onda krenemo s pitanjem ko ima najviše prijatelja na mreži. I onda oni zaista se krenu natjecati. Ja krenem od 100 i držimo ruku u zraku. Ja imam otprilike 400-500 i iznenadim se
da u svaku novu školu u koju dođemo, evo, zadnji rekord je bio 1500. Ali što je više prijatelja, to je više lajkova. To je više potvrda da vrijediš. E, ali onda postavimo pitanje i onda naravno da čestitamo tom učenici koja ima 1500 prijatelja. Ona postane zvijezda tog trenutka i onda postavimo pitanje koliko njih stvarno znaš. I s koliko si se njih susrela? I s koliko bi se njih susrela i zbog čega? E, tu mi kao roditelji vrlo jednostavnu rečenicu trebamo reći. Kad znamo da dijete ima profil, jedno te molim, nemoj nikada ići sama na susret s osobom koju si upoznala online. Barem reci svojoj prijateljici i prijatelju ako ti je neugodno meni reći u tom trenutku. Dakle, to je, recimo, ajmo reći, najosnovnija stvar koju možemo napraviti. Podaci tu zaista jesu zabrinjavajući, pogotovo kad gledamo broj primjera s kojima se susreću u Ministarstvu unutarnjih poslova takvog tipa. Ali ja govorim da je to stvar bitke za jednu osobu. Dakle, nama je cilj da ni jedna osoba ne ode, da ne dođe u takvu situaciju, a kamoli u dobi od 9 do 11. Dobro, da, mi smo se nekako više u ovom govoru o medijima na internet fokusirali, jer za televiziju, radio, tu nekako još i možemo neke barem granice postaviti. Internet je nešto što ne možemo kontrolirati. Kad govorimo o opasnostima, o izazovima, onda je to sasvim sigurno i virtualno nasilje. To je nešto s čim se djeca sve češće susreću i na društvenim mrežama. Ali postoji još jedna stvarnost o kojoj treba progovoriti, a to je, prije smo pisali dnevnike o naše male bilježnice, nitko nije imao pristup njima, a danas pišemo takozvane e-dnevnike, odnosno blogove, koje najčešće su dostupni apsolutno svima. Možda pod nekim nadimkom ili tako dalje, pa mislimo da smo zaštićeni. Međutim, lako se može pomoću nekih stvari shvatiti o kome se radi. Ma nije to samo stvar e-blogova, to je stvar SMS poruka. Sve više mladih tineđera, kada uđu u neku vezu sa nekom osobom, razmjenjuju intimne podatke, poruke. Nakon toga ta veza prestane, pa se podaci objave. Ima jako teških situacija zapravo u Hrvatskoj koje smo do sad susreli. To su sve novi izazovi koje prije zaista nismo imali. Dakle, nismo se morali brinuti o tome kad nismo imali internet u naše doba, kad smo mi odrastali. Imali smo klasična ljubavna pisma. Najgore što se moglo dogoditi je zapravo da netko kasnije nađe to pismo u nekom našem tajnom pretincu. Dakle, samo da si osvijestimo zapravo drugu dimenziju u kojoj se sad nalazimo i tu opreza zaista nikad dosta. Ne treba sad ni stvoriti jednu situaciju panike u kojoj ćemo negativno reagirati na svaki takav slučaj, ali zaista trebamo na vrijeme iskomunicirati svoje djeci i reći jednostavno pazi na te osobne poruke koje šaljete jedni drugima. U ovom istraživanju se pokazuje da u tom najranijem uzrastu od 9 do 11 zaista imamo jako puno primjera u koje djeca primaju uznemirujuće poruke preko SMS. Dakle, klasičnim načinom, u starijim dobnim skupinama, onda naravno da se koriste i druge aplikacije. I ono što mene osobno najviše zabrinulo, to je da je samo u 11% slučajeva su djeca tražila pomoć druge osobe. E, tu smo zakazali. Dakle, to moramo jednostavno... Zašto? Iz srama? Iz srama, iz toga što misle da sami mogu riješiti problem. Ili da roditelji ne znaju. Ne možemo očekivati, odnosno nerealno je očekivati u djeteta u dobi od 9 do 11, koje je poskrivečki otvorilo profil, doživjelo nešto neugodno, doći roditelju, znaš, imam profil i doživjela sam nešto neugodno. Zato je važno ono što smo govorili zapravo u početku, cijelo vrijeme biti prisutan i znam osobno da je teško. Dakle, i svima nam je teško jednostavno pronaći vrijeme, ali ja često kažem, ako vam je stalo, pronaćete vremena. Prije jednu godinu i pol dana objavljen je javni natječaj vezan za dokument preporuke za zaštitu djece i sigurno korištenje elektroničkih medija od strane Agencije za elektroničke medije. Tad sam se aktivno bila uključila u tu javnu raspravu i zaista dokument mnogo toga dobrog donosi gdje roditelj, odgajatelj, tu sad mi smo se fokusirali na roditelje, ali tu su i profesori u školama, odgajatelji u vrtićima gdje mogu dobiti nekakve sigurne informacije i nekakvu prvu pomoć u svojim situacijama. U toj javnoj raspravi nastojala sam zapravo osobno roditelje potaknuti da sudjeluju u toj javnoj raspravi i neki jesu sudjelovali. Ono što mi je bilo žao je da se mnogi prijedlozi nisu uvažili. Dokument je gotovo jednako kao što je bio predložen, tako i objavljen.
Naša zamjerka je bila ta što je u tom dokumentu izostavljen internet, odnosno izostavljeni su bili takva vrsta medija i postoji obrazloženje zbog kojeg je to bilo tako, ali evo sad i po ovom istraživanju se zapravo pokazuje koliko je to važno i koliko je važno da imamo pravilnu informaciju. Što učiniti? Jer recimo u tom dokumentu, ja sam ga proučila više puta i dosta sam upućena u njega, nema konkretne pomoći. Koliko sam ja shvatio, to nije ni bila ideja u tom izvornom dokumentu, nego vjerojatno nekim novim pravilima, odnosno... Koje još čekamo. Da, koje tek trebamo napraviti. Mislim, ja u načelu prihvaćam i pozitivno gledam na sve novo što radimo. Da. Naravno, ništa nije do kraja dovoljno dobro i taj dokument sigurno treba nadograditi u puno stvari. Da. Ali je i problem što institucije u pravilu izbjegavaju proaktivno djelovati. Dakle, treba nam puno više takvih sugestija. Ne treba nama puno. Nemojte misliti da morate završiti fakultet da biste znali pravilno provoditi medijski odgoj svog djeteta. Dakle, potrebno je vrlo malo informacija, treba zaista ponekad neke male sugestije koje će vam u ključnom trenutku pomoći i tu vidim odgovornost apsolutno svih institucija. Ja otvoreno kažem, dakle, većina institucija je jednostavno zakazala jer nisu ozbiljno shvaćali probleme s kojima smo se zapravo susretali. Tek sad se ta priča odmotava i možemo reći da vidimo neke pozitivne pomoći. A generacije odrastaju, djeca odrastaju. Da. Dobro, što konkretno vi planirate? Jel su već, vidjela sam, mediji su vas popratili, to je stvarnost koja je trenutačno zanimljiva, ipak jako se puno i roditelja i odgojitelja, kako ste vi rekli, susreće i to im je interesno područje. Jeste li išli prema državnim institucijama, prema Ministarstvu obrazovanja i hoće li ovo istraživanje imati neke dugoročnije plodove? Pa ideja zapravo cijelog ovog istraživanja, ne samo u Hrvatskoj, sad se vraćamo na taj europski kontekst. To istraživanje u prvom valu kada je provedeno prije 7 godina dovelo do brojnih novih zakona u brojnim državama članicama, do novih deklaracija na razini Europske unije, odnosno preporuka koje su došle iz Europske komisije. U Hrvatskoj sam sasvim siguran da će prvi put ujediniti sve dionike. Mi već za prvi mjesec planiramo jedan veliki okrugli stol gdje ćemo pozvati sve koji su na bilo koji način uključeni u medijski odgoj ili medijsku kulturu, odnosno medijsku pismenost. Postoji jako puno stvari koje se mogu popraviti. Mi smo to propustili dovoljno naglasiti u ovoj reformi u kojoj se sad nalazimo. Dakle, ne možemo očekivati da će samo informatika ili samo međupredmetna tema riješiti probleme kritičkog vrednovanja medijskog sadržaja. To nedostaje u velikoj mjeri. Čak ni neke nove promjene u Hrvatskom nisu dovoljne. Dakle, tu je potreban zaista angažman svih. To nije stvar i ne možemo upirati prstom i reći roditelji su odgovorni. Škola je odgovorna. Vi ste to sigurno proživjeli kad se od vas kao profesora u srednjoj školi očekuje pa dajte vi riješite taj problem, ja za to nemam vremena. Mm-hmm. Taj stav je prošao. Dakle, jednostavno moramo shvatiti ili ćemo biti proaktivni ili ćemo se susresti s ozbiljnim posljedicama. Ne možemo poslije reći, jer će se postaviti pitanje što smo osobno napravili. Na kraju smo emisije. Znam da tu ima još uistinu puno stvari o kojima bismo mogli razgovarati, ali vjerujem da smo dali jedan onako barem početni poticaj roditeljima da malo više obrate i odgojiteljima malo više obrate pozornost na ovo o čemu smo govorili. Gospođo Maričić, za kraj, evo jedna poruka ohrabrenja roditeljima koji se još time možda nisu bavili, ne znaju kako početi, s čime krenuti, što biste im možda poručili kao prvu stepenicu. Prva misao koja mi pada na pamet je nije sramota ne znati, ali je sramota ne htjeti naučiti. I posljedice će se toga, vjerujem, vidjeti. Vjerujem da možemo mnogo dobroga napraviti i u kratkom vremenu, zato što imamo medije kojima možemo brzo prenijeti informacije i brzo djelovati, međusobno se povezati i nekako sinergički djelovati u tom smjeru da napravimo dobro za našu djecu. Zato sam s te strane ohrabrena i nekako pozitivno razmišljam o tome. Voljela bih da promišljamo o tome i ono što o čemu ja nekako maštam je formiranje jednog tijela koje će biti kao vijeće roditelja, koje će biti nekakav korektiv
sa te strane medijima i koje će upućivati neke svoje sugestije, koje će davati upute i tako dalje. Evo, to je ono što se meni čini kao važno. Ja sam to i u toj javnoj raspravi bila istaknula i to kontinuirano ponavljam, samo očito još nije sazrelo vrijeme za to. Dobro, možda će ova emisija neke stvari promijeniti. Evo, doktor Kaniže, evo vi i kao stručnjak i kao osoba koja se i privatno bavi ovom temom, što biste vi poručili kao jedan zaključak, jednu poruku? Pa ja bih možda više kao roditelj rekao da probamo pronaći u ovo blagdansko vrijeme 5 minuta u danu u kojima ćemo razgovarati s našom djecom upravo o ovoj temi. Dakle, osvijestiti učestalost korištenja, postaviti pitanja s kakvim smo se sadržajem danas susreli, što smo toga dobro naučili, što nam je možda bilo previše. Svaki dan 5 minuta po 5 minuta vidjet ćete promjene već u vrlo kratkom periodu. Vi se trebate sami zaista i svi skupa se trebamo sami izboriti za taj prostor za nas i kritički pogled na medije koji su nam apsolutno potrebni, ali u isto vrijeme mi moramo prepoznati sve manjkavosti ili možda nekakve rizične situacije u kojima se također nalazimo. Hvala vam od srca što ste bili gosti emisije Infamilia Day. Hvala na pozivu. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Vjerujem da smo dobili mnogo konkretnih savjeta i da ćemo neke možda stvari drugačije sada postaviti u našem životu. Najprije počevši od onog samo preispitivanja pa do onoga povećanja komunikacije između nas i naše djece. Uistinu, što je veće povjerenje između roditelja i djece, to su i ove opasnosti, i ovi izazovi o kojima smo govorili, svedene na manju mjeru. To je najbolja zaštita kojom ih možete zaštititi, da evo jednostavno imate odnos ljubavi i povjerenja. Hvala vam što ste bili s nama. Do iduće emisije. Lijepo vas pozdravljam. Želim obilje Božjeg blagoslova i doviđenja.